Dobro došli na kanal. Pozdrav dragi gledatelji, evo me u šumi opet. Neki lijepi potok. I sad ja prijeć tamo. Ima neki most. Kao neki stari most. Preko potoka u šumi, ali evo oštećeno. A sad, da li je sigurno to prijeći? A je, evo. A nije duboko dole, neću. Propast duboko, evo. Tu je neka žica. Most treba obnovu, a neko će možda obnoviti. Lijepo. Moram paziti ovo. Gdje ću da se najbolje vam prekoračiti. Ovdje, evo. Baš osjetim da propada. Gusjenica. Snimimo je gusjenicu. Ili je stonoga, ne znam što je. Ušto, ajmo ovo. Ovo je sigurnije, ovo. Ovo, uspio sam nekako, dobro. Dobro. Lijepo. Toliko za video. Lajkajte, komentirajte i pretplatite se na kanal. Hvala, pozdrav.